Dvorac Eugena Savojskog jedno je od najvećih povijesnih bogatstava općine Bilje, ali i potencijalno jedan od najvećih turističkih mamaca. No, nažalost, već desetljećima ovaj biser barokne arhitekture sve više propada. Posljednjih godina općina i Osječko-baranjska županija ulažu velike napore kako bi se dvorac obnovio, a jedan od najvažnijih koraka završetak je izrade projektno-tehničke dokumentacije. Radi se zapravo o izradi. Prvi korak je bio jednog idejnog rješenja, nakon čega je uslijedila onda izrada samog glavnog projekta, izvedbenog projekta, projekta opremanja. Osim navedenog, nas smo također isfinancirali i izradu te studijske dokumentacije, koje su opet bila podloga za izrađivanje same projektno-tehničke dokumentacije. Tu se radilo o studiji turističko-edukativnih aktivnosti, o interpretacijskoj studiji te o samoj izradi studije izvodljivosti sa analizom troškova. Interpretacijsku studiju, koja je svojevrsni idejni temelj za sve buduće aktivnosti, izradio je poznati tim s Osječkog ekonomskog fakulteta koji čine profesorice Jasna Horvat i Josipa Mioć. One su svoje viđenje budućnosti Bilskog dvorca utemeljile na liku, djelu i životu njegovog graditelja Eugena Savojskog. Želja nam je bila dvorac takvim učiniti da ne da on predstavlja Eugena Savojskog, nego da svaki posjetitelj se može nakon izlaska iz dvorca osjetiti kao da je bio Eugenom Savojskim. Time smo osmislili i naziv dvorca koji glasi Ars Eugenium, što bi u prijevodu značilo bivanje Eugenom. Možemo reći i bivanje Savojskim. Glavna namjena obnovljenog dvorca tako će biti turistička, sa tematskim smještajnim kapacitetima, suvenirnicama, inovativnim edukacijskim te muzejskim sadržajima. Načelnik općine Željko Cicka istaknuo je kako je projektna tehnička dokumentacija za obnovu dvorca Eugena Savojskog uistinu obimna, čemu je dokaz i njena fizička težina, gotovo 50 kg. No, dodao je, ona predstavlja i budućnost općine i projekt koji će uvelike doprinijeti njenom razvoju. Završetkom izrade dokumentacije sada slijedi potraga za izvorima financiranja za samu obnovu. Po projektu i po troškovniku vrijednosti je preko 100 milijuna kuna, što je izuzetno velika stavka i po svemu tome je definitivno najveći projekt u Osječko-baranjskoj županiji u ovom trenutku koji se provodi, odnosno govorimo o lokalnoj razini. Tako da, što se tiče općine Bilje, sretni smo i zadovoljni da smo konačno danas ovdje, da možemo privesti tu priču kraju i za sljedeću godinu, za sljedeće proračunsko razdoblje pripremati ne samo mi, nego Osječko-baranjska županija, taj projekt za nominaciju na otvorene natječaje. Načelnik je posebno istaknuo ulogu Osječko-baranjske županije i župana Anušića, naglasivši kako bez njegovog lobiranja, ali i napora u rješavanju imovinsko-pravnih odnosa do ovog projekta po svemu sudeći ne bi došlo. Sam župan istaknuo je pak kako je očuvanje nasljeđa Eugena Savojskog od važnosti za cijelu županiju. Od samog početka, kao što sam rekao, smo zajedno bili i sada kad smo došli do finiša ovog dijela koji je možda bio dugotrajan, bio je zahtjevan, ali u svakom sad slučaju dolazimo do trenutka izgradnje. Izgradnja i obnova, revitalizacija, rekonstrukcija cijelog dvorca će tražiti jako puno sredstava. Ta sredstva ćemo naravno osigurati mi kao županija, osigurat će nešto naravno općina Bilje, ali računam tu naravno i na Ministarstvo kulture, računam na fondove EU, računam na sve one koji u ovom trenutku imaju obavezu na kraju krajeva sudjelovati u ovakvim projektima. Župan je dodao i kako će nastaviti ulagati napore u rekonstrukciju i drugih bisera kulturne baštine Osječko-baranjske županije, a posebno dvoraca. Među njima su i Našički, Donja Miholjački te Valpovački.